Bog svima, dobrodošli u moj novi video. Danas vam snimam IKEA haul. U IKEA smo bili, mislim, 3 puta do sada i kupili smo svaki put po nešto, tako da ću vam danas to sve pokazat. Iskreno, imam još par sitnica koje tamo moram kupit. Kupili smo tamo ormare, imat ćemo posebnu sobu gdje će nam biti ormari i odlučili smo se na onaj otvoreni koncept. Ostavit ću vam tu negdje sliku kako ormari izgledaju. Mi smo to sami kreirali u IKEA, zato što nemamo baš previše prostora. Odlučili smo se da taj ormar bude samo na jednom zidu, iako možda nekad s vremenom budemo stavili i na drugi zid, ali to ćemo već vidjeti. Uglavnom, kupili smo ove organizatore za nugget. Oni idu u onu ladicu za izvlačenje. Ja sam sad samo ovaj jedan izvukla ispod kreveta, a oni se inače sastoje od 3 dijela. Sve ostale stvari su za kuhinju, tako da ćemo krenuti od ove doze. Nju sam mislila koristiti za šećer. Ona ima taj kao poklopac. Ovako izgleda. I dolje ovu kao čašu. To izgleda ovako kad se spoji. Meni se jako sviđa i mislim da će baš lijepo ići uz one zlatne žličice. Na TikToku sam stalno viđala ovu vazu i kad smo došli u IKEA vidjela sam da je samo 1 euro, tako da sam je naravno kupila. Mislim da ću kasnije kupiti još jednu i možda napraviti neku dekoraciju. Vidjela sam na TikToku da to zalijepe onako jednu na drugu i ofarbaju nekim sprejem i to stvarno jako lijepo izgleda. Znam da je prerano zato što se još nismo uselili u stan, ali sam vidjela tad ove salvete i morala sam ih kupit. One su već onako unaprijed složene i onda se samo zabodu vilica i nož i jako su kvalitetne i debele. Također sam kupila i ovu veliku zdjelu za salatu. Ona je bila super povoljna, mislim da je bila možda 3 eura ili 4, ali uglavnom jako je velika i znam da će nama to biti super zato što mi volimo praviti onu salatu s tjesteninom. Ovo mi je super praktično zato što dobijete odjednom 3 stvari. Mi smo već neki pribor kupili u TK Maxu, isto je crni sa zlatnim detaljima, ali mislim da će se bez obzira na to ovo svakako isto uklopiti zato što je crno. Kupila sam i ovaj organizator za tanjure. Odnosno, ja sam možda mislila od lonaca one kao poklopce tu složiti. Ja sad nisam sigurna hoće li to uopće biti izvedivo i hoće li ovo tu malo moći to držati sve. Znam da imaju oni kao neki što se onako razvuku pa se to sastavi. Ako ne bude moglo, kupit ću te, a ove ću koristiti za nešto drugo, ali mislim da je to onako baš jako praktično. Mi nemamo puno ladica, odnosno imamo samo jednu u kuhinji, ali imamo dio onako gdje se otvori pa imaju police, tako da sam možda tamo mislila to nekako lijepo sortirati. Također sam kupila i ovo, to sam vidjela na TikToku i jako mi se svidjelo. Iskreno, još mu nisam našla namjenu, ali hoću svakako. Možda sam mislila staviti tu onako za stol i biber, ili možda u kupatilu, ili ne znam, za spužicu u kuhinji. Stvarno nemam pojma za sad, ali tu je, tako da ćemo svakako naći mjesto. Također sam kupila i ovo, to sam zamislila za špagete, međutim moram kupiti još da mogu lijepo sortirati i ostale vrste tjestenine. Kod mene je bio problem što sam ja kupovala samo ono što mi se sviđa i uopće nisam razmišljala koliko čega mi treba, ali nema veze, svakako ćemo opet ići u IKEA kupovati vjerovatno onaj dio za ispod TV-a i možda još jedan ormar za cipele. Tako da ćemo svakako ponovo posjetiti IKEA uskoro. Ali ovo mi se stvarno jako sviđa, to sam vidjela na TikToku kako su lijepo organizirali i izgleda stvarno super. Za sortiranje sam također kupila i ove posudice. Ova veća je bila 5 eura i meni je stvarno predivna, onako je crna sa zlatnim poklopcem. I kupila sam 2 manje. One izgledaju ovako. Prvo sam to zamislila za sortiranje začina, međutim onda sam shvatila da mi je to možda praktičnije držati u manjim dozicama. I onda sam odlučila da ću u ovome držati kavu, znači cappuccino, nes. I mislim da će to stvarno jako lijepo izgledati kad se onako poreda jedno do drugog. A u ovoj većoj posudi ću držati šećer.
Također sam mislila kupiti možda još za brašno i za, ne znam, one mrvice i tako to. Međutim, za brašno sam pronašla u TK Maxu jednu predivnu i toliko mi se svidjela i morala sam kupiti. To sad opet nije dobro zato što neće biti u kombinaciji, ali ću to negdje onako sortirati na drugom mjestu da ne bude povezano. Kupila sam i ovu dozicu za praviti kolače. Bila sam toliko oduševljena tamo njom. Mislim da je bila oko 5 eura. Međutim, sad mi se ne sviđa zato što nema za sve. Vidjela sam u Kiku za 1 euro doslovno da ima onako za mlijeko, za šećer. Tako da mi se ta puno više svidjela jer ovdje imaju sa obje strane samo mililitri. I za kraj sam također kupila ovaj organizator za čaše. To služi kad nemate baš puno mjesta u vitrini da to jednostavno sklopite i ono bude kao nekakvo postolje. Gore mogu ići veće čaše, dolje manje i onda jednostavno dobijete još jednu, pod navodnicima, radnu površinu. Ja sam kupila ta dva zato što mi u kuhinji stvarno nemamo baš puno mjesta, pa eto da nam stane što više. Trenutno imamo dvoje šalice, to ću morati isto nekako organizirati. Imamo također čaše koje sam vam pokazivala u jednom od prethodnih videa. Pronašla sam još jedne ljepše u Butlersu. One imaju onako zlatni rub, međutim ne bih smjela kupiti zato što nemamo više prostora. Također jedva čekam kad nam dođu te se stvari iz Hrvatske što su ponijeli mama i tata. Oni će također doći na useljenje, odnosno zajedno ćemo sklapati ormare i kompletno nas useliti. I eto, to je to što se tiče ovog hola. Ja ću vam to se naravno opet snimiti kad se mi uselimo, kad to se sortiram i organiziram. Hvala vam što ste gledali ovaj video, nadam se da vam se svidio i vidimo se u sljedećem. Ćao!